Jedriličari Pulsovog jedriličarskog kluba Uljanik plovidba za kraj sezone, koja je za njih bila i više nego uspješna, okupili su se protekle subote u klubskim prostorijama na zajedničkom druženju. Nakon zadnje izborne regate u Zadru sredinom svibnja, tri od pet članova hrvatske jedriličarske reprezentacije u klasi Optimist čine upravo natjecatelji jedriličarskog kluba Uljanik plovidba. Ovaj izuzetan sportski rezultat svojim su ovogodišnjim izvrsnim jedrenjem između 80 najboljih hrvatskih optimista na sve četiri kriterijske regate u Puli, Poreču, Splitu i Zadru potvrdili Marko Gomerčić, Tristan Tol i Buba Pulek, vođeni glavnim trenerom kluba Darijom Klibom. Prvo moram reći da smo stvarno presretni da smo uspjeli kao klub plasirati trojicu na svjetsko prvenstvo ove godine na Antigvu. Bilo je izuzetno teško jer konkurencija je jaka. Mislim, klubova na Jadranu ima pregršt, ali mi smo uspjeli trojicu i to je za 0.2 boda nam je falilo da budemo sa prvih troje na izbornoj ljestvici, što je po meni fenomenalan rezultat. Tu je Buba Pulek koji je, znači, nastupit će na svojem trećem svjetskom prvenstvu i vjerujem da sa puno iskustva koje ima da možemo njega očekivati puno. A uz njega su se još kvalificirali Tristan Tol i Marko Gomerčić, koji su dvije godine mlađi, i Tristan ima iskustvo iza sebe prošle godine od Europskog prvenstva, dok je Marko to prvi nastup. I mislim da će to njima super biti, osobito što je do godine svjetsko prvenstvo u Italiji na Lago di Garda i vjerujem da imaju velike šanse da se izbore za to svjetsko, pa nekako očekujem da je sljedeća godina njihova ona prava. Tako troje Uljanikovih optimista čine okosnicu peteročlane hrvatske reprezentacije na predstojećem svjetskom prvenstvu, koje će se u srpnju održati na egzotičnom otočju Antigua Barbuda na Karibima. Kako ćeš se pripremati za svjetsko? Uglavnom, treba se pripremiti za jaki vjetar, što ja inače nisam dobar za jaki vjetar, bio sam inače brži u taktici, znao sam uvijek gdje bi trebao najbolje ići. Ponekad se fulo, to nije baš bilo dobro, jer uvijek kada pogreši stranu, onda teško se izbori toliko za ispred. Evo, koju regatu ove godine posebno pamtiš? Posebno pamtim za Split, to je bilo dobar kao trening za mene, zato što je bio jaki vjetar. Mislim, bila je dobra organizacija tamo i zadovoljan sam tamo, samo nisam zadovoljan sa rezultatima tamo. 12-godišnji Tristan je na kraju ove sezone zauzeo drugo mjesto u ukupnom poretku prvenstva Hrvatske iza svog klubskog kolege Marka Gomerčića, a najbolji rezultat na kriterijskim regatama za reprezentaciju mu je prvo mjesto u Poreču. Jedrenjem se počeo baviti od svoje 8. godine u Nizozemskoj, gdje je živio, a u Pulu je doselio prije 3 godine. Pohađa 6. razred Pulske osnovne škole Montezaro. Pored spomenutih imena koja su se dokazala na ovogodišnjim regatama, posebno veseli činjenica da u klubu trenira i velik broj mladih talentiranih optimista, od kojih se u idućim godinama očekuju izvrsni rezultati. A jednom riječu, ovo je sve dobro. Ono što još više veseli od ovog sportskog, da tako kažem, vrhunskog rezultata, to je da se tu polako već naziruju neki novi klinci. To je ono što daje kontinuitet, jer jednu godinu neko može, da tako kažem, izletiti, ali kontinuitet u ovom vrlo zahtjevnom sportu, to je ono što je dugoročni cilj. Kako su planovi kluba? Pa evo, klub ima plan pokušati držati ovaj visoki ritam velikog broja takmičara. Uskoro krećemo sa ljetnim školama jedrenja. Međutim, klub polako ima plan i ovu našu blagodat bunarine početi na neki način koristiti, da to jedrenje od optimista, lasera, krene u neke druge pore, u neke druge, da tako kažem, klase, u nekakva vikend sportska jedrenja. Na jednom riječu, klub zaživi 100% punim plućima. A prostora ima, mogućnost ima, samo treba puno rada, puno truda. A za sve one koji su zainteresirani da se okušaju u jedrenju, imaju zato priliku u školi jedrenja koju organizira klub, a koja započinje 1. srpnja, te je potrebno prijaviti se u prostorije jedriličarskog kluba Uljanik plovidba na Bunarini.